Bijelo-plavi su u gradskom vrtu rutinirano i relativno lagano došli do novih bodova. Osijek vodio 12. minute nakon što su u skoku bili Knežević i vratar Ježina, koji samo izbija do Pavličića, povratnika iz Mađarske. Ovaj je pribran i precizan i to je 1-0. U 25. minuti Jugović, Nikšić za Kneževića, ali ga je Ježina nadmudrio. I još jedna mrtva prigoda za Osijek u 36. minuti, sada za Jugovića nema pogotka u okvir. Na otvaranju drugoga dijela, točnije u 49. minuti, Osijek potvrđuje svoju apsolutnu premoć pogotkom Miličevića, kojega je idealno poslužio Knežević za 2-0, što je za Zadar i prihvatljivo nakon onih propuštenih osječkih prigoda. U 57. minuti prodor je Miličevića i finta za Bečirija, ali bez kvalitetne i učinkovite završnice. Nakon toga i gosti su nekoliko puta ugrozili osječkog vratara, bilježimo ovaj pokušaj Ljubičića. Pred kraj utakmice u 85. minuti zaključuje Jugović rezolutnim udarcem za 3-0, čisto i zasluženo, što je četvrta uzastopna pobjeda Osijeka.